održana izvanredna 12. sjednica samoborskih vijećnika. DVD Harmica, Tamburaški zbor Gaj i Orkestar Rozga dobili priznanje Zagrebačke županije. Iako su školski praznici davno počeli, tijekom ljeta u Mariji Gorici svi su aktivni. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Izvanredna 12. sjednica samoborskih vijećnika u gradskoj vijećnici protekla je jednoglasno. Na dnevnom redu nalazila se samo jedna točka. Vijeće grada Samobora jednoglasno je prihvatilo prijedlog zaključka o davanju ovlaštenja zamjeniku gradonačelnice Samobora za sklapanje ugovora o dodjeli bespovratnih financijskih sredstava za operacije koje se financiraju iz Fonda solidarnosti Europske unije. Radi se o odobrenih 7 milijuna i 825 tisuća kuna. Grad Samobor je podnio dana 12. siječnja 2022. godine prijavu na poziv za dodjelu bespovratnih financijskih sredstava. Provedba mjera zaštite kulturne baštine oštećene u potresu u onom sisačkom kao i ovom zagrebačkom u sklopu iz Zagrebačke županije. Za projekt izradu projektne dokumentacije i provedbu mjera zaštite vile Alnoh, povjerenstvo za odabir projekata Ministarstva kulture i medija na 5. sjednici održanoj dana 6. srpnja 2022. godine prihvatilo je naš projektni prijedlog. Rok za utrošak sredstava je 15. svibnja sljedeće godine, ali u obzir će biti uzet i već uložena financijska sredstva od kraja 2020. godine. Dobiveni novac prije svega je namijenjen izvođenju radova na konstrukciji i statici zgrade. Stiže nam 7 milijuna 825 tisuća kuna za konstrukcijsku obnovu vile Alnoh ovdje u Samoboru. Evo, imali smo hitnu sjednicu gradskog vijeća zato što imamo 5 dana rok za potpisivanje ugovora jer smo dobili sredstva iz fondova Europske unije. Kao što ste mogli vidjeti, vijeće je jednoglasno podržalo tu odluku i krećemo dalje sa svim procesima, odnosno procedurama po pitanju konstrukcijske obnove. Radovi će sigurno biti izvedeni na statici i konstruktivnom dijelu zgrade, odnosno zidovima i svodovima. Početak i kraj radova nisu poznati. To je teško reći, sad slijede natječaj i ovisno o procedurama vidjet ćemo u kojem periodu će to biti, ali svakako se nadamo da će to proći što bezbolnije, ajmo reći, bez nekih problema u procedurama, nekih žalbi, kako bismo što prije izvršili obnovu, jer je poprilično kratak rok. Imamo samo do 5. mjeseca za provedbu, tako da će biti izrazito intenzivno. S obzirom na visok iznos dobivenih sredstava, radovima će se nastojati obuhvatiti cijeli objekt. Kompletna zgrada konstrukcijski će se ojačati, dakle sad će se još dodatno kroz te preglede utvrditi točne potrebe, ali konstrukcijski ojačati, statika pregledati i ojačati, onda ćemo vidjeti detalje. Gradonačelnica i gradska uprava na vijeću su dobili pohvalu vijećnika kad se radi o korištenju sredstava Europske unije. Svih 13 prisutnih vijećnika prihvatilo je jedinu točku dnevnog reda. Na jučerašnjoj svečanoj sjednici povodom Dana Zagrebačke županije dodijeljena su priznanja i zahvale. Iste su među ostalima primili DVD Harmica, Tamburaški zbor Gaj i Orkestar Rozga. Jučer je održana svečana sjednica Županijske skupštine povodom Dana Zagrebačke županije u Zagrebu. Mnogobrojnim žiteljima, udrugama i gospodarstvenicima dodijeljene su zahvalnice i priznanja. DVD Harmica dobio je priznanje povodom 100 godina aktivnog rada i postojanja tog dobrovoljnog vatrogasnog društva. Je veliko priznanje za 100 godina, dugo godina aktivnog rada našeg društva koje smo evo obilježili ovu godinu. Sa željom da naredni 100 također prođe u tako aktivnom radu kao i do sada. Stanje u DVD-u je zadovoljavajuće, uvijek može biti bolje. Nažalost, mi smo malo selo na kraju općine i pomladak nam je problem jer nema ni puno stanovnika, ali nadamo se, evo, počeli su se ljudi doseljavati iz gradova u naš kraj, pa se nadamo da će se i to malo popraviti. To je sad jedina stvar koja nam onako malo, ajmo reći, šteka. Priznanje dobio i Puhački orkestar Rozga iz Dubravice. 120 godina rada orkestra je, plaketa je stigla u prave ruke. Zahvaljujemo se svima, nama svima koji su nas nominirali, znači našoj općini Dubravica, Matice Hrvatskoj Zaprešić, koji su prepoznali rad, trud i promicanje kulture i našeg kraja i u Hrvatskoj i van granica lijepe naše.
Među ostalima tu je i tamburaški zbor Gaj koji je dobio priznanje za svojih 40 godina rada. Ovo je jedna lijepa nagrada da se kao zahvala za sve ovo, da se vidi da neko prati cijeni to kaj mi radimo i naš grad i županija i hvala im na tome za ovaj oblik zahvale. Trudimo da i taj narodni izričaj i moderni i sve da ukomponiramo u tamburu i da se djeca vraćaju uvijek toj tamburi i da ne misle da je to gitara, dakle mi sviramo ili klavijatura, da znaju razliku, da znaju kaj je violina, kaj je gitara i da se to sačuva i da se prenese dalje i da njima to bude zabavno, da bude im lijepo i ugodno da opet rade nešto kvalitetno i kulturno i na nivou. Svojim aktivnim radom to su ljudi koji doprinose njegovanju tradicije, očuvanju kulturne baštine kako bi sve skupa prenijeli na sljedeće naraštaje i da se nikad ne bi zaboravilo. Zagrebačka županija, općina Marija Gorica i osnovna škola Ante Kovačića priredili su 6. ljeto u Mariji Gorici. Iako su ljeto i školske praznici davno počeli, u ovoj općini svi su aktivni. Po 6. put održana je manifestacija Ljeto u Mariji Gorici. Na igralištu osnovne škole Ante Kovačića održana je izložba radova djece iz Marije Gorice i okolnih općina. Sa ekipom, evo, bilo ih je 9, petero odraslih, 4 djece. Krasno, evo, danas je 4. dan zapravo da se družimo kroz fotografije. Mislim da je izložba, bar po meni, puno bolja nego lani. Vidi se da smo radili, da su neki u međuvremenu dosta fotografirali, neki su si nabavili i opremu i fotiće, pa se vidi zapravo pomak u odnosu na lani. Imali smo super vrijeme i bili smo u interijeru crkve. Tako da jedan dobar dio radova je zapravo nastao unutra i stvarno je prekrasno bilo. Prekrasno, baš smo onak svi izašli van, wow, kak je ovo dobra odluka da smo se zadržali nekakvih sati polu crkvi. Evo, sad ćemo tu malo fotkati i ove ostale koji su se trudili ovih dana. Divnih radova ima. Fotogenična je ova izložba, tako da se veselim evo da nastavimo fotkati. Super je bilo, stvarno je super bilo. U 15. radionica sudjelovalo je gotovo 200 djece. Uz to što su fotografirali, slikali su, radili u glini i keramici, oslikavali starim tehnikama, pekli kolače i još puno toga. Došla si u goste malo u Gorici. Reci mi kako si prvi put na ovom ljetu u Gorici i kako si sviđa? Nisam prvi put ljetu, bila sam i prošle godine i jako mi se sviđa. Što si radila ove godine? Pa bila sam najčešće u kuhinji i još na nekim radionicama gdje se nešto kreativno radi. Koji, reci mi ti kreativni? Pa anđeli koje nisam dovršila i ukrašavanje staklenki sa užetom. I kako je išlo? Super. Nije mi prvi put da idem u ljeto u Mariji Gorici. Ali svake godine ima i drugačije radionice. Stvarno mi se sviđa ovoga. Svaki put je veliko uzbuđenje ovoga ići u ljetu u Mariji Gorici. Kaj si radila točno ove godine? Sjećaš? Išla sam u kuhinju i išla sam na radionicu u kojoj smo od glina radili ribice. Za nagradu djeci i žiteljima priređeno je ljetno kino na Novom trgu. Prikazana su dva filma. Ljeto u Mariji Gorici dokazalo je da se uz malo truda i dobre pripreme djecu, a i roditelje, može povezati. Mare, igralište i Marija Gorica opet dišu punim plućima. Da, dišu punim plućima. Danas smo šesto ljeto u Mariji Gorici. Vidite sami da je posjećenost velika. Još čekamo najmlađe, znači one koji su to sve pripremili, to su naši učenici, naša djeca. Evo, imamo se doista čime pohvaliti. Stolovi su prekrasni, stolovi su puni, a to su sve napravili naša djeca u ovih 15 dana, znači sutra je završno kad idemo na izlet u Hrvatsko Zagorje. Želim reći da smo napravili organizirano ljeto u Mariji Gorici da bi djecu maknuli, stalno ponavljam, ko papiga od mobitela, od raznih računala i da bi oni svojim rukicama i svojim maštama i svojim glavicom puno toga napravili i sačuvali tradiciju ovog kraja. I vidite i sami da tu imamo od kolača, od svih mogućih vrsta, pa sve do, evo, klopotec koji je profesor Igor Jurišić sa svojim šegrtima, mi to tak nazivamo, napravio, pa ćete i to imati prilike posnimiti i to pokazati. Radili smo punim plućima, puno je bilo doista i
i igre, ali djeca su nam doista bili zadovoljni. Svaki je za sebe po nešto našao, a što je najbitnije, družili su se, razgovarali su se, upoznali su se jedni drugi prijatelji, sprijateljili. Jer nije samo bili naša djeca iz općine Marija Gorica, bili su to iz okolnih općina i to će zapamtiti, ja vjerujem, dok će biti živi. Manifestacija je djecu i roditelje barem kratko odvojila od mobitela i računala. Zajedno su mogli uživati u ljetnoj večeri na Novom trgu u Mariji Gorici. Tijekom vikenda na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju se temperature do 29 celzijevih stupnjeva. Tijekom subote će biti nešto više oblaka, dok će u nedjelju prevladavati sunčano vrijeme. Biće ugodno i toplo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u vijestima televizije Zapad. Više doznajte u Dnevniku u 20 sati. Do tada, lijep pozdrav.